Evet, sve razvaljeno, uništeno, nema šta. Kako ovo izgledalo kad ste prvi put došli? Da vidite ovo. Neobično, nisam ni sanjao da ovako se može razvaliti nešto. To zavrtaš? Evo vidiš, da ide lijevo, pa onda desno. Dobro, kako ti izgleda krovovi to? Pričaj pola. Šta ću ti pričati? Evo vidiš, nisam sve. Izglede se rade i uglavnom radi gdje tu. Nema ni vrata, ništa. Evo vidite kako je. I ovo je planula sve popalo, sve pogoreno, sve poništeno. I ne znam sada kako mislu da se ovdje ta rentabilnost uspostavi i da se napravi, na primjer, normalnog života, da živu ljudi, da se ovo je stvarno sve površno pogoreno. Jesi vidio onoga? Je li poručio?
ovo da radimo.